daj da te spoznam u sebi i u drugima. Tako me privlačiš, znaj, čeznem bez prestanka. Tako lijep, tvoja nježnost i snaga me osvaja. Daj da te spoznam u sebi i u drugima. Tako me privlačiš, znaj, čeznem bez prestanka. Tako lijep, tvoja nježnost i snaga me osvaja. Isuse, sve na svijetu, pred tobom je ništa. Glasajte za Ivanu. Iako je danas dan izbora šutnje, ja to smijem kršiti jer sam ja Ivana. Glasajte za Ivanu, lista broj 54. Samo sam ja na listi. Idemo zajedno. Idemo u Europski parlament. Pred tobom je ništa jer tko je kao Bog sve na svijetu. Za mene je ništa jer nije ti. Isuse, daj da te spoznam u sebi i u drugima. Tako me privlačiš, znaj, čeznem bez prestanka. Danas u oratoriju imamo 3 fotoaparata, 2 pametna mobitela i iPhone 6 moj. I kameru. iPhone 6. iPhone 6. Ja imam pametni mobitel. Ja imam iPhone 6. Tobom je ništa jer tko je kao Bog sve na svijetu. Za mene je ništa jer nije ti o sve na svijetu. Pred tobom je ništa jer tko je kao Bog sve na svijetu. Za mene je ništa jer nije ti. Želim te slaviti, želim ti pjevati, srce ti predati, za uvijek te gledati. Oh, želim te slaviti, želim ti pjevati, oh, srce ti predati. Da uvijek te gledati, jer znam da sve na svijetu. Pred tobom je ništa, jer tko je kao Bog sve na svijetu. Za mene je ništa, jer nije ti o sve na svijetu. Pred tobom je ništa, jer tko je kao Bog sve na svijetu. Za mene je ništa, jer nije ti. Daj da te spoznam u sebi i u drugima. Tako me privlačiš, znaj, čeznem bez prestanka. Oh,
dana nakon Isusa vaskrsnuća svi su bili okupljeni na istom mjestu. Odjednom se začela šuma s neba poput silnog vihora. Te ispustili kuću kojoj su bili. Pojave se zatim u plameni jezici te se razdijele i siđu na njih. Čekaj, vi ne znate ni jedan jezik osim hrvatskog, oni ne znaju niti jedan jezik osim danskog, nema prevoditelja, niti jedne osobe koja vam može pomoći između. Kako bi onda način? Pantomime, oni... Kako bi mu pantomimom rekla, molim vas, nabrojite mi planete sunčevog sustava. Molim vas, nabrojite mi planete. Nema načina koje bi se mogli sporozumjeti. Po riječi! Oni su puni ideje, ne mogu raditi svoj posao. Nema riječnika, nema ničega. Nema ničega. Pa riječnika nema! Nema! U Danskoj se riječnici ne prodaju jer je to zabranjeno. I u Hrvatskoj nema danskih riječnika. Zato što niko ne govori danski. I ne možemo odraditi ovo. Uzimo pretpostavku da ne znamo. Što bi bilo? Imamo kompjutere. Napišemo rečenicu. Ništa. Nemamo ništa. Živimo u srednjem vijeku. Mi smo bilo pijana. Tako je. Mi smo kmetovi. Nemamo ništa. Idemo u Dansku. I šta bi se sad recimo dogodilo? Da odjednom neka velika grupa danaca počne slaviti pogromno. Bože, slavim te, volim te, progovorio sam hrvatski, ne znam kako, gdje su uste. Rekli biste neki New Age, ali što bi ti mislili? Pa ne znam što misli da je totalni učak. Totalni! 50-ica, taj događaj je zapisan u dijelima apostolskim. Jeste kad čuli za tu knjigu? Da. Jeste čuli, da znate nešto o njegovoj knjizi ili da vam ja ispričam? Knjiga djela apostolskih je knjiga u kojoj su zapisana sva djela apostolska. Pa, jedna zanimljiva definicija u svakom slučaju. Ti sam se rodila u Zagrebu, kada bih čak bolnica. Koja bolnica? By the way,
budemo happy. Slažu s tvojom svetom Bogu ispuni. To te molimo u Kristu, gospodinu našemu.
I'm not worried about the ring you wear, 'cause as long as no one knows, then nobody can care. You're feeling guilty, and I'm well aware, but you don't look ashamed, and baby, I'm not scared. I'm singing, follow me, everything is alright. I'll be the one to tuck you in at night, and if you want to leave, I can guarantee you won't find nobody else like me. Ja sam Matija. Zovem se Lucija. Ja sam Leon Kikić. Ja sam Dorotea. Zovem se Misa. Kako ti je bilo na oratoriju? Super. Je ti ovo prvi oratorij na kojem si bio? Ne. Koliko si puta već bio? Ne, znam puno. Je ti ovo prvi put da si na oratoriju? Ne, već 3 godine idem. Jesi ti sad prvi put na oratoriju? Mm-mm. Koliko si bio već puta? Negdje oko 9. Jesi sad prvi put na oratoriju? Nisam. Koliko si već puta bila? A, ne znam točno. Puno? Da. I sad prvi put na oratoriju? Nisam, ovo mi je već drugi. Drugi? Dobro. I koji ti je bio bolji onda, prošli ili ovaj? Oba dva su mi bila jednako zabavna. Kaj ti se najviše na oratoriju sviđa? Kad molimo. Kad molimo, odlično. Je ti onda danas ovo bilo lijepo što smo radili? Je. Je. Jesi se ti danas za nekog posebno molio? Zaboravio sam. Dobro, nema veze. Danas mu se najviše sviđalo bušenje balona i molitva. Danas mi se najviše svidjelo kad smo bušili balone. Šta ti se danas najviše svidjelo? Ples Happy kada smo balone trgali i pucali. Yes. Meni se iskreno najviše svidjelo ono kad smo gazili balone i one papiriće unutra skupljali. Yes. Reci mi, koje su ti igre najdraže na oratoriju? U grupi. Kakav ti je ples bio? Super. Super. Dobro. Kakvi su ti animatori? Super. Smiješni i dobri. Bili su zabavni, šalili su se s nama i međusobno i bilo je super. Hoćeš li dolaziti na oratoriju iduće godine? Hoću. Reci, hoćeš ti dolaziti iduće godine na oratoriju opet? Da. I ajde reci, jel bi preporučio oratoriju svojim prijateljima? Da. Zašto? Zato što je jako zabavan. Pozdrav od Matije. Pozdrav od Lucije. Pozdrav od Leona. Pozdrav od Dorotee. Pozdrav od Mislava. Lođina. Hehehe.